Ivan, dobro, živjen. Ja sam županijski vijećnik, koji je s tri mandata. I ja ću biti naravno prvoj. Vjerujem da će se tu dogoditi toliko lijepih stvari, toliko lijepih stvari radi toga, jer stvarno pruža neviđene mogućnosti. Tako da novi naraštaj koji dolazi će imati gdje i imat će stvarno, on nuđa sve. Taj prostor je toliko osmišljen, toliko savršeno će biti funkcionalan, da nemam riječi, jednostavno ja sam toliko uzbuđena da ne puniti govoriti. Sam se malo prije isto dala veliku izjavu. To je jednostavno čudost. Čete li imati tremu i pjevati ovdje sutra? Ne, to ne. Neću imati jer ću. To je druga priča. Ali ovo je sad stvarno uzbuđenje. One su nebrojene čudo jednostavno. Uopće su podigle razinu kulture, čitav taj naš Šibenik je poca. Kako se vi osjećate kad dođete u Šibenik kao šibenska nevjesta? Evo, poznam neke ljude koji kažu kad prođu ulicom u kojoj je Arsen rođen ili sad kada prođu kraj ovog kina, da svaki dan čuju zapravo pjesme njegove u uši. Pa lijepo je, tako, mislim, šta da vam kažem. On je stalno tu. Ja samo gledam, nema osobe koja u pojavnosti na televiziji, da li je glumac, da li je običan čovjek, da li je neko iz naših kolega, muzičara. Muzičara uvijek negdje se spomene Arsena. Nema uvijek nekako štapalica, nekakav doživljaj i tako dalje. Prema tome, on je užasno prisutan. Meni je tako strašno, sa žao, kad se misli, šteta moj Arsena da ti ne vidiš šta se ti dobio i šta će se koristiti svi ti budući naraštaji koji će prolaziti, učiti, raditi ovdje. Ja već sve vidim, imam jednu viziju, međutim, kažem, temelj svega je te prekrasne dvije osobe, snažne, hrabre. Imale su svoju viziju, počelo je sa državom i tako se to nastavilo godina. Svaka im čast. Dobrodošli u kuću umjetnosti Arsen. I to pod upravljanjem tvrđave kulture Šibenik. Predajem stoga odmah na početku riječ ravnateljici. Arsenov je duh nekako fascinantan, no, naprosto, ne znam, što god da govorimo, nismo rekli dovolj, geni i to nadahnuće, krenulo se zapravo u idearijom našim sugrađanima, šibenčanima, odnosno šibenčaninu i šibenčanki, gospodinu Borisu Lajneru, kojeg svi poznajemo kao vrsnog glazbenika, ohrabrenje. I evo,
čast nam je što ćete vi vašom glazbom sutra simbolično... Mogao reći, naravno, zaista smo to radili, mislim. Ali u tom skučenom malom prostoru, Varoša, Desine ulice, nešto smisliti, korijente, adrese, nije to baš tako jednostavno. Kroz suze priča o ovome što se ovdje napravilo. U njegovim stihovima, u njegovoj glazbi pronaći bilo razmišljajući o tom geniju, bilo osjećajući njegovu genijalnost. Jer on, a istovremeno genijalan skladatelj koji je zaista jednom glazbom koja je dopirala do svakoga, mogao, ja sam sigurna, fascinirati svakog umjetnika i svakog znalca i poklonika. Sam uopće kako ću reći sve ste rekli. Rekli ste toliko da se samo mogu rasplakati od sreće. Nisu imali tu priliku, ja sam imala, prema tome ne mogu vam opisati kako se osjećam. Osjećam se divno, mislim na njega. I moram reći, iz početka, čitav taj vaš Šibenik, ja ga gledam kad sam putovala jučer, kao da se otvara jedan cvijet, sve brže i brže. Baš su ga zabetonirali, bi čovjek rekao onako jednostavno. Prema tome, hvala im veliko. Kontaktima vidim da su me prihvatili davno, davno, pred 45 godina, kad sam pjevala, došla sam na more iz dalekih mista, ali to ću sutra. Jer ovaj prostor je stvarno jedna bajka koja će pružati toliko mogućnosti. Velika, velika. I nema više. Jednostavno, uvijek se kaže malo, ali puno. Puno mi je srce i puno hvala što je Šibenik dobio tako jednu ekipu koja se brine da ta kultura bude na najvišem nivou. Bez kulture, mislim, nema života. Prazan si. Tako da je to sve. I da sam sretna, da sam toliko lijepih 45 godina živjela u jednoj velikoj porodici, nažalost nas je sve manje i manje, ali sretna sam, ispunjena sam. Eto, ne mogu više dalje ništa govoriti. Ljubav, zahvalnost gospodinu Buriću. Nina, hvala što si potegla iz Zagreba, moja omiljena ministrica. Zahvalio bi svima. Sve skupa, svi su sve rečeno. Hvala.